upravo je završila sjednica stožera civilne zaštite na kojoj smo imali izvješće o trenutnoj epidemiološkoj situaciji u našoj županiji i na kojoj smo razmatrali prijedlog stožera našeg ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi da se na području naše županije proglasi stanje nesreće. Stožer civilne zaštite je usvojio takav zaključak, uputio ga prema vladi i očekujem da ćemo na sjednici vlade koja će uslijediti odmah nakon ovog našeg druženja i donijeti takvu odluku, to jest proglasi stanje nesreće s obzirom na epidemiološku situaciju u našoj županiji. Ja vam neću sad detalje govoriti. Ovdje je ministar Pejić, ministar zdravstva, rada i socijalne skrbi, koji je ujedno i na čelu stožera ministarstva i koji je predložio takvu odluku našem stožeru civilne zaštite. Pa ću ja prepustiti riječ, kad je vezana epidemiološka situacija, ministru da vas položi u pozornost. Izvješće za 26.8.2020. godine, jer jutros još nismo dobili nalaze za jučerašnji dan što se tiče analize broja zaraženih iz sveučilišne kliničke bolnice, jer je taj broj statistički značajniji u odnosu na prethodne dane, pa je malo gužva na mikrobiologiji. Znači, mi imamo u posljednja 24 sata 49 osoba novo oboljelih, to znači da 351 osoba u području naše županije je zaražena koronavirusom. U protekla 24 sata imamo 14 osoba koje su se oporavile i protekla 24 sata nemamo jednu smrt. Znači, što se tiče broja novo oboljelih u području naše županije, u prethodnom periodu od 15 dana u prosjeku imamo 32 oboljele osobe i imamo 43 osobe koje su testirane i one su negativne, što je značajan broj u omjeru testiranih, pozitivno oboljelih i negativnih. Iz tog razloga je krizni stožer ministarstva zdravstva predložio da se na području naše županije proglasi stanje prirodne nesreće, da bi mobilizirali maksimalno sve institucije koje na području naše županije su što direktno, što indirektno uključene u rad stožera i provođenje svih ovih mjera koje je stožer predložio na redu u proteklom radu. Evo ministra, može pitanje, što je po vama, koji su glavni izvori zaraze? Spominjali su se u proteklom periodu uvezeni slučajevi iz Republike Hrvatske, tu se spominju i svadbe, negdje u medijima se već špekulira hoće li se svadbe ukinuti, neće li, kakav je vaš zaključak, evo što su po vama ti glavni izvori zaraze? Gledajte, što se tiče glavnih izvora zaraze, to su sva okupljanja, gdje veći broj ljudi, bilo to krštenja, pričest, bilo to svadbeni saloni, saloni, neki drugi, bilo to noćni klubovi, lunch barovi, znači veći broj ljudi na istom mjestu, uz nepridržavanje mjera, to znači maska, udaljenost fizička, su definitivno najveći izvor širenja zaraze, znači širenja zaraze. Mi imamo slučajeve, i to Zavod za javno zdravstvo detektira u suradnji sa domovima zdravlja i HEP službama, da je velik broj ljudi pri povratku sa godišnjih odmora bio na takvim nekim događajima i onda s takvim događanja kad dođete na neku svadbu, priču, krizu ili ovo prije navedeno, onda dođe do masovnog širenja te zaraze. Ima smisla sve od 23 do 1 sat posle ponoći. Zašto? Zato što u tom razlogu popuštaju ti inhibicijski mehanizmi i onda čovjek lagano zaboravlja na sve one predostrožnosti i mjere koje su ljudi preporučili. Znači, maska, fizička udaljenost, pridržavanje svih mjera, štite naše zdravlje i zdravlje naših kućana. Mi iz istog razloga upozoravamo zdravstveni djelatnici da je prosjek oboljelih u području naše županije 30 godina.
to je sad u ovom trenutnom stanju. Međutim, svi ti mladi oboljeli koji donesu koronu u svoje domove, prenose na svoje starije i mi se bojimo, znači, porasta bola, broja oboljelih osoba od koronavirusa koji su stariji. To bi ono direktno impliciralo na cijeli zdravstveni sustav, a posebno na sveučilišnu kliničku bolnicu, koja bi s tim brojem ljudi koji su starije životne dobi bila pretrpana, znači, osobama koje zahtijevaju sekundarnu i tercijarnu zdravstvenu zaštitu, znači hospitalizaciju. Hoće li se sada ukinuti? Hoće li se onda zbog toga sada nešto ukinuti? Mi imamo sad stožer civilne zaštite koji će razmatrati na sljedećoj sjednici tu odluku. Mi smo preporučili da se ne samo svadbene svečanosti, nego bilo koje svečanosti, reduciraju, pa i ukinu ako treba u tom smjeru, jer su oni po nama, znači, najveći izvor širenja zaraze. Ne izvor zaraze, nego širenja. To bi bilo naredno nepreporuka, tako? Oni? To bi bilo naredno nepreporuka. Mi idemo sa kriznim stožerom Ministarstva zdravstva, kao savjetodavno tijelo, stožeru civilne zaštite, i mi ćemo to predložiti stožeru civilne zaštite, onda ćemo na stožeru svi mi skupa razmatrati tu opciju, jer moramo biti svjesni i drugih nekih okolnosti u kojim se nalazimo pored ove krize što se tiče zdravstva, što se tiče epidemiološke situacije. Imamo, dakle, tu situaciju eventualno pooštravanja mjera, međutim i do sada je bilo činjenica ograničenja 50 ljudi u zatvorenom prostoru, da sad možemo govoriti o nepoštivanju kršenja tih mjera i odnosno koliko inspekcija to mogla možda pridonijeti da se malo to bolje. Mi imamo ove mjere koje smo donijeli što Federalno ministarstvo zdravstva krizni stožer, tako i naš županijski. Mi imamo sad rezultate tih mjera i provođenje tih mjera. Nije samo institucija jedna u provođenju tih mjera, to je Ministarstvo zdravstva i rada i socijalne skrbi, nego sve ostale institucije koje rade svoj dio posla, a proglašenje stanja prirodne nesreće na području županije, idemo s tim ciljem da maksimalno, znači, angažiramo ove sve navedene institucije što ste vi spomenuli, da bi u svoj rad angažirali, naprijedili i konačno proveli u njegu. Potpuno, možda za gospodina Ćosića, sad proglašenja nesreće, što to zapravo znači u praksi, pogotovo kad su pitanje o ranije ove situacije koje smo imali sanatara, na štetila, zatvaranje, gdje tako, to se sad može opet očekivati nešto u idućem razlogu, slično. Evo, spomenuli ste nepoštivanje već postojećih mjera. Smisao proglašenja stanja opasnosti jest da se svi potencijali i sve službe od ministarstava, tijela uprave, lokalnih stožera do onih organizacija na području naše županije s kojima uprava civilne zaštite ima ugovor o zajedničkom djelovanju u slučaju potrebe spašavanja ljudi i materijalnih dobara, da se sve dakle stave u funkciju. Mi znamo da smo bili jedno vrijeme bez iti jednog zaraženog na području naše županije. Dakle, nismo to postigli niti kažnjavanjem, niti strogim pristupom tih službi, inspekcija i tako dalje. Možda nemamo niti potencijala baš se to pokriti sa inspekcijskim nadzorom. To smo postigli prije svega svješću ljudi o opasnosti u kojoj se nalazi. Onda dolazi ukidanje stanja opasnosti, onda dolazi do veće frekvencije putovanja, ljudi dolaze u našu županiju, naši ljudi odlaze na odmore, vraćaju se, borave po klubovima, svatovi se ponovno organiziraju i onda dolazi do ove ekspanzije širenja virusa. Smisao je dakle proglašenja i donošenja novih mjera. Mjera koje ćemo stvarno moći nadzirati i mjera koje će ljudi doživjeti kao stvarno potrebne mjere da bi se ovaj trend širenja virusa na našoj županiji ustavio. Ja sam jučer razgovarao s upravom bolnice, oni su imali sveučilišna klinička bolnica u Mostaru, oni su imali svoj stožer i uočili su jedan trend
povećanja broja pacijenata oboljelih od koronavirusa iz naše županije kojima je potrebna hospitalizacija. I zato mi moramo djelovati što prije kako ne bi došlo u ovoj drugoj fazi kad relativno mladi ljudi i nemaju potrebe za hospitalizacijom, imaju tu nekakvu blagu kliničku sliku, ali u drugoj fazi kad prenesu virus na one koji su stariji, koji imaju nekakva veća oboljenja, da ne bi onda došao problem cijeli zdravstveni sustav, pa da trpe i oni redoviti pacijenti zbog povećanog broja ljudi koje treba hospitalizirati zbog koronavirusa. Zato ćemo donositi mjere, ovo ministar je rekao, naš krizni stožer koji će danas biti utemeljen, razmatrat će sve te mjere i ne mogu sad reći kako će mi biti, će li to biti zabrana ili neke druge mjere koje ćemo, nadam se, uspjeti nadzirati i nadam se da će svi oni koji su ih, na koje se oni odnose, poštivati maksimalno, jer to je najbolji način da se širenje virusa Nekako nam se čini da puno ljudi, kada govorimo o nekom neodgovornom ponašanju, to se događa zbog toga što postoje različite oprečne informacije po pitanju medicinskih stručnih mišljenja. S kim se vi prije svega konzultirate kada se govori o medicini, o vašoj struci? Jer kažem, puno ljudi traži one informacije koje im odgovaraju i oni ih pronalaze i više nisu sigurni kome vjerovati po pitanju koronavirusa. Kako im pojasniti što je relevantno mišljenje? Gledajte, mi imamo jedan savjet koji se sastoji iz naše struke, što se tiče epidemiologa, infektologa, ginekologa, zdravstva i što se tiče medicinskih časopisa koji svakodnevno izbacuju određeni broj studija koje su u posljednje vrijeme iznešene na temu koronavirusa. Istina Bog, i sami znate da mi imamo relativno malo iskustvo sa koronavirusom, ne samo u području naše županije, nego u području cijelog svijeta. Tako da mi iz tih časopisa, iz tih referentnih medicinskih časopisa i stranica, te crpimo sve te informacije i onda slažemo preporuke koje su usklađene sa preporukama tako Svjetske zdravstvene organizacije, tako i UpToDate-a, tako i svih ostalih referentnih kuća koje iznose te. Zavod za javno zdravstvo, Ministarstvo zdravstva federalno ima svoj dio obola u toj priči, neke smjernice se koordiniraju sa federalnim ministarstvom, a neke smjernice se koordiniraju i s našim zemljama i okruženjima. Znači, gledamo apsolutno cijelu sliku da bi donijeli neke smjernice na naredbe ljudi. Ja, ministar, može još jedno pitanje vezano za škole. Nastava počinje 7. rujna. Možemo reći i cijeli popis obveza koje bi se trebali ispuniti i u školama i roditelji svakodnevno što trebaju ispunjavati. Kako će sve to izgledati u praksi? Jesu li škole već odgovorile? Mogu li oni ispuniti sve te obveze? Što se zapravo događa na terenu kada su škole u pitanju? Možda je to više pitanje za ministricu obrazovanja, ali evo ja ću odgovoriti onaj dio što sam ja u koordinaciji sa ravnateljicom zavoda i s ministricom dao preporuke koje je izradio zavod za javno zdravstvo naše županije za početak školske godine. Kako će to na terenu izgledati, vidjet ćemo kad to krene. Ja se nadam da ćemo uspjeti operativno sve to zadovoljiti i da će naša djeca krenuti u školu, jer obrazovanje je jako važan dio našeg društva i ta djeca definitivno je njima potrebno, pored sve ove materije koje prime u školi, bilo zbog učenja, bitna je i taj socijalna komponenta i njihovo druženje unutar škole da bi cjelokupni sustav obrazovanja bio kvalitetan. On će ovisiti o epidemiološkoj situaciji, jer ako se epidemiološka situacija u tom trenutku, u toj školi, u tom radu, u tom domaćinstvu promijenimo, da se postoje neki mehanizmi koji smo mi preporučili kako, šta nastaje taj kontinuitet edukacije, ali evo, vidjet ćemo još na pa, ako se dijete zarazi u školi ili se zarazi doma pa ne može ići u školu, onda ide na online nastavu.
tim da je Zavod javno zdravstvo dao preporuku da svaki roditelj maksimalno vodi brigu, a ja vjerujem da će to roditelji u narednom periodu raditi, kao što su i do sada radili, da prilikom slanja djeteta u školu, ako primite bilo kakve simptome na tom djetetu, da se mogu konzultirati sa nadležnim domom zdravlja, obiteljskom medicinom ili pedijatrom ili HR službom, da se konzultiraju ako dijete ima neke simptome, nešto im nije jasno, ako ima temperaturu, da dijete ne šalje u školu i nakon te konzultacije da se odluči da će dijete ići prema školu ili neće. Svako jutro prilikom dolaska u školu, dijete će se mjeriti temperatura u domaćinstvu, otac ili majka, ko već dovozi dijete u školu, će to zapisati na jedan formular i to će se pratiti, znači, svakodnevno što se tiče dolaska u školu dijete. Ministre, poznato je da prije nego što osoba dobije temperaturu, da ima virus, znači, u sebi ranije. Znači, osoba ili učenik koji dođe u školu u ponedjeljak, ima temperaturu u petak, što onda? Tu su preporuke Zavoda za javno zdravstvo jasne. Znači, dijete postoji period kad je dijete infektivno. I to je u preporukama uzelo se u razmatranju. Tako da, kad vi kažete dijete ima virus, pitanje da li je dijete infektivno ili nije. Ko će znati to? Mi smo u smjernicama dali taj dio i to je Zavod za javno zdravstvo rekao. Jer sam još jedno pitanje kratko kad je bilo stanje nesreće, bilo je ograničenje kretanja i među županijama, među općinama, ali imamo sad stanje na granici, ali se da će smo, ako su potrebno lopi ponovno neke slične kakve restrikcije. Što se tiče granice, mislim da mi nismo nadležni za granicu, a što se tiče epidemiološke situacije između naših gradova i općina, mislim da je trenutno približno ista situacija što se tiče epidemiološke u našoj županiji. Isto razloga smo proglasili o stanje nesreće na području naše županije da bi lakše iskoordinirali sve daljne postupke.